Petre, rekao bih, godina dana jako brzo prođe. Evo, vidjeli smo se, evo ovih dana će biti godina dana da si bio naš gost. Što se tako lijepo dogodilo u tvom životu u proteklih 365 dana? Pa, nova beba. Čestitamo, sve u redu. Sve u redu, evo sad ima 8 mjeseci, curica, Debora. Ona nekako ispunila je, pa mogu baš reći, jedan san, onako. Tako da, ne znam šta može biti još veće od toga, trenutno. Što se tiče posla, glazba lagano ide svojim tokom. Sad snimam jednu novu pjesmu, snimio sam do sada 3-4 u ovih prošlih 5 pjesama sam snimio. Vratimo se kratko na obitelj, pojačana obitelj, djeca. Rekao sam je u razgovoru, predobro te poznam, da je obitelj uistinu na prvom mjestu, mora se pronaći vrijeme za najbliže, ali treba raditi. Nažalost, tako je danas. Brzo se živi jer je brzo informacije dolaze do ljudi, tako da jednostavno moraš biti u toku i moraš biti, kako bi se reklo, ono in. Da bi moga jednostavno pratiti taj trend. Jer ako nisi u trendu, nažalost, reću ti hvala lijepa drugi put. Tako da, mislim da ide sve svojim tokom. Tvoj glazbeni život te usmjerava posljednje vrijeme počesto prema Zagrebu. Nastupi su zagarantirani u Dalmaciji, pa nam malo se toga dotakne. Pa dobro, što se tiče nastupa, ja sam sad samo s bendom. Ja sam prije nešto radio sam ovako, a sad samo radim s bendom i jako sam zadovoljan. Čak mogu spomenuti, bio sam u Kanadi sa Nenadom Vetmon. Jako lijepo iskustvo, divno. Do godine idemo u Australiju. Mislim da se događaju dobre stvari i da stvarno ide naprijed. Neke koje si zamišljao, koje bi se trebale dogoditi. Tako je. Koliko zapravo ulažeš u svoj glazbeni život, u stil, u način življenja kao jednog pravog profesionalnog glazbenika? Pa evo, mogu sad baš reći da mislim da nikad više ulaganja nije nego sad ove godine. Tako da stvarno se trudimo da svaka pjesma bude na nivou, da svaki spot bude kako treba, da šta god se radi od slikavanja do, znači jednostavno da budem u trendu. I to za sad uspijevam. Vidim da je kod tebe prisutna profesionalna medijska promocija. Kad se izda single, onda se vrti na najjačim radijskim postajama, nakon toga snima se video spot. Sve to nekako ide dobrim smjerom. Pa ide, evo sad mogu čak reći da sad ovu novu pjesmu koju sad jučer tamo gitare su završene. Sljedeći tjedan snimam vokal, snima se sad, svi idu snimati ono Beograd, vamo, tamo, a ja idem snimati sad u Milanu sa talijanskim producentima i mislim da će to biti jako interesantno. Kad ćemo to imati prilike vidjeti? Pa za jednu, možda jednu mjesec dana, ne vjerujem da će biti prije zbog tih tehničkih stvari, dok se ode, dok se snimi, dok oni sve to organiziraju. Taman je to sad organizacija od toga. Da. Što se tiče tebi i tvog benda, to je još jedna veća, kvalitetnija glazbena produkcijska razina. Kako su te primili s bendom tvoji obožavatelji? Pa mislim da samo stepenica je viša, jer jednostavno možeš, sa bendom možeš kalkulirati u situaciji šta se događa na bini. Jednostavno, kad je matrica, ne možeš baš napod matrice prekinuti pa nastaviti dalje, ali ovako možeš nekako iskombinirati da publika bude sretna, znači da vidiš da li žele brze pjesme, da li lagane, znači to jednostavno osjetiš u tom trenu. Nas je 7 u bendu, tako da je to jedna vesela ekipa iz Zadra, to ja mogu, Dalmatiko, tako da ono što se toga tiče, stvarno funkcioniramo super, besprijekorno, i svi pivaju i družimo se i privatno, tako da jedno, ta atmosfera na bini dobiva kao jednu obiteljsku. Ja to ne mogu čak niti objaviti, jednu domaću atmosferu. Da, Petar, imaš sjajno i prezime. Čuješ li se sa Oliverom? Kakva ti je suradnja s njim? Pa dobro, mi ono, kako, kad se vidimo, ma čujemo se nekad kad je nešto, eventualno za neku pjesmu ili nešto. Ali ovako, ono, sad on bija po Australiji, vamo tamo, tako da jednostavno, obiteljski te primori da jednostavno nemaš vremena kad se ujutro digneš misliti koga treba sad nazvati ili jednostavno se obiteljski i poslovno jednostavno ne dozvoljavaju te
kako, kako smo rekli, da je puno obaveza i ne, ne možeš misliti još, ono da. Čuti mora nazvoli, onako, kako hoće, kad se vidimo, vidimo se, to je ono. Dobro, što vrijeme donese, donese. Tako je. Dobro, ono, kad smo kod vremena, onda moram kazati kako je godina na izmaku, uskoro će 12. mjesec, nekako vrijeme ljubavi, topline, darivanja, dobrih dijela. Kako sebe vidiš u tom posljednjem dijelu godine? Pa ja se većinom slučajeva, većinom slučajeva, jer uvijek se nešto desi da je na taj datum ili neka gaža ili nešto moram napraviti, ali uvijek u većinom se odazivam na te humanitarne u zadnje vrijeme, jer strašno mi je stalo do, pogotovo do male dice. Znaš, kad postaneš otac, onda jednostavno vidiš koliko ta mala bića su nemoćna bez nas. Tako da ono, za dicu stvarno, apsolutno sve. Slušajući tebe, ja se vraćam u svojih nekim 15 godina unatra kad sam bio mlad otac, jel? To je uistinu najljepše. Za kraj, Petar, želim vam puno uspjeha, profesionalnog, obiteljskog. Molim lijepo, kakve bi bile riječi, poruka svim tvojim gledateljima, slušateljima? Pa ništa, samo uživajte u životu, držite se obitelji, to je jako bitno. Obitelj je danas nekima jako strana riječ, jer je to jedno, ja mislim, veliko blago. I budite uz Boga i to je to. Da, hvala ti i puno uspjeha. Hvala i vam.